Dobro jutro, dobar dan ili dobro večer i dobrodošli na Lingua Croatica, vaš početnički podcast. What do you do if there is an emergency while you're in Croatia? Do you know how to ask for help, call an ambulance, or talk to the police? Stay with me to learn essential Croatian phrases that can help you in urgent situations. Danas pričamo o hitnim slučajevima. Hitni slučaj znači da se nešto važno i ozbiljno događa. Nesreća, bolest, požar ili neka opasnost. U Hrvatskoj, kao i u drugim zemljama, postoje brojevi koje možete nazvati u hitnim situacijama. 112 je glavni broj za hitne slučajeve u cijeloj Europskoj uniji, uključujući Hrvatsku. Ako ne znate koga zvati, nazovite 112. Oni će vas spojiti s policijom, vatrogascima ili hitnom pomoći. Ako vam je potrebna hitna pomoć, možete reći zovite hitnu pomoć ili trebam doktora. Ako ste vi ili netko drugi ozlijeđen, možete reći netko je ozlijeđen. Someone is injured. Ne osjećam se dobro. I don't feel well. Ako trebate policiju, možete reći zovite policiju ili netko me napao. Broj policije u Hrvatskoj je 192. Ako vidite požar, recite požar ili gori. Broj vatrogasaca je 193. U ljekarni možete zatražiti pomoć ako vam treba lijek. Imate li nešto protiv boli? Do you have something for pain? Trebam tablete za glavu ili stomak? I need pills for my head or stomach. Ako zovete pomoć, korisno je reći gdje se nalazite. Nalazim se na adresi ili u blizini sam i opišite što se dogodilo. Automobilska nesreća, car accident, netko je izgubio svijest, someone lost consciousness. Važno je ostati miran i govoriti polako. Većina djelatnika u hitnim službama razumije engleski, ali ako znate nekoliko hrvatskih riječi, to može puno pomoći. Korisne fraze, useful phrases. Pomozite, help. Hitno je, it's urgent. Zovite hitnu pomoć. Call an ambulance. Trebam pomoć. I need help. Što da radim? What should I do? Gdje je najbliža bolnica? Where is the nearest hospital? Sada pitanje za vas. Jeste li ikad bili u hitnoj situaciji dok ste putovali? Kako biste reagirali da vam se to dogodi u Hrvatskoj? Pišite u komentarima. Nove riječi. New words. Emergency. Hitni slučaj. Help. Pomoć. Ambulance. Hitna pomoć. Doktor ili liječnik. Police. Policija. Fire. Požar ili vatra. To call. Zvati. To help. Pomoći. To be hurt. Biti ozlijeđen. Hospital. Bolnica. Urgent. Hitno. Don't forget to give this video a thumbs up, and if you like this podcast, make sure to subscribe for more episodes in the future. If you want to support my podcast, feel free to visit my Patreon website or buy me a coffee. Doviđenja i čujemo se u sljedećoj epizodi. Ćao!